Crna Gora je čudnovata zemlja. U njoj se sudaraju ne samo kulture, ne samo vojske, ne samo nešto što ja kažem u Crnoj Gori. Mi smo tu kao proizvod vremena, kao proizvod vjekova, kao proizvod nečega gdje smo jedni s drugom sa svojom vjerom, sa svojim posebnostima se saživili. I to je Crna Gora, to je posebnost Crne Gore. I Crna Gora mora biti država sama za sebe. Koliko god ta naša genetika dolazila. Ali mi smo tu nešto koji smo opstali. Ali gospod Bog ili Darwin, ja ne znam ko je tu, jači, on je napravio na tom malom prostoru dva biogeografska regiona u jedan. I zamislite to kontrast. Jedan je bio Mediteran, a drugi je Alpski. I on se sažeo, on se prožeo između sebe sa svim svojim raznolikostima. Moj drugar sa četvrtog sprata, on kaže, on provodi akademik, on provodi cijelo skoro godine. Ja ga sad pitam, evo ti snijeg pade, gdje ćeš sad? Ovo profo, ima i živi svijet se i pod snijegom odvija.